Beljeza. U Zagorju pijavica usisala krovove i stabla. Sve po 10 kuna. U strahu od gnjevne javnosti naftaši se vrte oko 10 kuna. Novi skandal hrvatske policije. Granični policajci švercali cigarete. Killer Klasnić u francuskom Nantu, nekadašnjem Čirinom klubu. Gledate Dnevnik Nove TV. Večera su s vama Romina Knežić i Petar Pereža. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobar dan. Olujno nevrijeme obrušilo se na središnju Hrvatsku. Jak vjetar čupao je stabla i krovove kuća. Najviše je stradala Krapinsko-zagorska županija. U Klenovniku kod Varaždina pijavica je nosila sve pred sobom. Uključujemo Josipa Fiolića. Josipe, dvije su obitelji ostale danas bez krova nad glavom. Romina, ukratko možemo reći da su ovdje u Klenovniku sinoć stanovnici proživjeli pravu noć strave. Strašna pijavica koja je prošla kroz njihovo mjesto doslovce nosila sve pred sobom. Bez krova nad glavom ostale su dvije obitelji. Jedna od obitelji je i gospođe Barice Telebar. Evo, ta strašna pijavica je doslovce prošla kroz vašu kuću. U tom trenutku ste vi unutra bili sa suprugom, snahom i dvogodišnjim unukom. Srećom, nikom nije ništa. No recite, evo, kako sada proživjeti ovu noć? Vidimo, kuća je stvarno jako oštećena. Pa eto, snaha i unuk su se smjestili kod njezinih roditelja, a ja i muž snaći ćemo se nekako, ćemo tu biti u toj našoj kući. Evo, šteta se procjenjuje stvarno velikom. Da li vi imate novčanih sredstava da to sami obnovite ili ipak očekujete nekakvu pomoć eventualno općine ili županije? Pa novčanih sredstava nemamo, ali nadamo se da će nam u susret izaći i općina i županija, da će nam pomoći u tim našim teškim trenucima. Unaprijed im zahvaljujemo. Evo, toliko. Evo, čuli smo gospođu Baricu Telebar, a pogledajmo u sljedećem prilogu kako se u ostatku mjesta zbrala šteta od ove velike pijavice koja je ovuda harala sinoć. Snažna je pijavica u svega nekoliko minuta uništila gotovo sve što su neke obitelji godinama stvarale. Stanovnicima Klenovnika, nedaleko od Varaždina, nakon sinoćnjeg nevremena preostalo je samo zbrajati štetu. Jedan put neki bljesak jaki, čuli smo da je to sve jako trusnulo i nismo ni ufali se van prozore, to je sve htjelo polupati, ali nažalost nije dole, samo je cijelo krovište diglo i o zrak i hrženice sve odnijelo. S kojim novcem ponovno izgraditi krov i sanirati ostalu štetu, najteže je pitanje svima. Teško i žalosno, ali budemo morali čuti. Budemo morali dok se ne snađemo. To ne možemo jedno dano, jer nismo ni financijski pripremljeni, kad to nismo ni u snu sanjali da se to dogodilo bude. Snažna pijavica nije zaobišla ni kuću obitelji Telebar. Kao ni većini stanovnika Klenovnika, kuća im nije bila osigurana. Oštećena područja obišao je i načelnik općine Andrija Golub, koji najavljuje pomoć. Tokom dana ćemo pokušati utvrditi kolike su to, kolike je obim štete i vidjeti mogućnosti da se pomogne ili od strane općine i da se vidi mogućnost da od strane županije da se pomogne tim kućanstvima. Pomoć će zasigurno biti potrebna ne samo Klenovniku, već i cijelom ovom području. Naime, Varaždinska je županija tek zbrojila štete od nevremena prošloga mjeseca, a one iznose više od 150 milijuna kuna. Josipe, ipak neće biti proglašena elementarna nepogoda. Da, tako je, Romina, neće biti proglašena elementarna nepogoda, tako je odlučio župan Varaždinske županije. Nakon što je obišao ova oštećena područja, zaključeno je da je pojas pogođen na kojem je nastala šteta premalen da bi se ona mogla proglasiti. Inače, treba biti veći od 30% mjesta kojeg je zahvatila elementarna nepogoda. Toliko za sada iz Klenovnika. Bio to Josip Fiolić. Neviđeno nevrijeme i u Rijeci. Pijavica je sinoć poharala zapadni dio riječkog zaleđa. Velika šteta nastala je u mjestu Lisac kod Klane blizu slovenske granice. Nakon rušilačke pijavice, mnogi su stanovnici Lisca proveli besanu noć pokušavajući spasiti što se spasiti moglo. Vatrogasna ekipa iz Klane, DVD Klana, DVD Škalnica su odmah doletili na teren, se pomažu tu, rješavaju, HEP je isključio sturu.
Dan poslije popravljaju se oštećenja, zbrajaju se štete. Je sve počupalo do... Ma ništa, ajmo reći, više od polovice je poskidalo svega dole. 80-godišnji Josip Iskra ne pamti ovakvo nevrijeme u ovome kraju. A i kako bilo, juše to diši tako. Evo vidite, samo vidite ovo. Ne? Ko bi rekao da će ovo dignuti, da. Evo, tu je bilo i pa celoga nutra. Svoj rušilački pohod pijavica je nastavila kroz šumu gdje je u samo nekoliko trenutaka uništila 10.000 metara kvadratnih šume lomeći pred sobom stoljetne jele. Neki su pak imali sreće. Vikendica u središtu Vrtloga ostala je gotovo netaknuta. Pijavica je prošla metar s lijeve i metar sa moje desne strane i jedino u moju lovačku kolibu uspjela je sačuvati Dijana Božica Lova. 70-ak je objekata oštećeno. Šteta je ogromna. Ako zatraže proglašenje elementarne nepogode, ja ću je svakako proglasiti. Inače je postupak malo drukčiji. Život se u Liscu danas vraća u normalu. Krovovi su privremeno pokriveni, uklanjaju se porušena stabla. Ova će djeca imati o čemu pričati svojim potomcima. Teška havarija na gradilištu Zagrebačke rukometne arene. Srušila se dizalica nosivosti 500 tona zajedno s teretom, betonskom gredom mase 200 tona. Iako je gradilište bilo puno radnika, na sreću nitko nije ozlijeđen. Uključujemo Andriju Jarka. Andrija, kakvo je stanje na gradilištu i zna li se uzrok pada dizalice? Stanje relativno mirno, radnika nema nigdje, tek nekoliko pomoćnih dizalica. Dakle, u ovim trenucima još uvijek traje očevid koji bi trebao utvrditi što se točno dogodilo i što je dovelo do ove nesreće. Predstavnici izvođača radova kažu da ovo potpuno nova dizalica i da nikad s njom nisu imali problema. No očito se dogodila neka greška jer dizalica koja može podignuti 500 tona zasigurno nije pala sama od sebe. Ovdje, kao što možete vidjeti, je veliki nered. Dakle, tu je i izvrnuta dizalica, ova betonska lamela koja je teška 200 tona betona čvrstog sa armiranim željezom. No kao što možete vidjeti, srušila se kao da je od papira. Raščišćavanje ovog nereda potrebat će sigurno 7 do 10 dana, automatski samim tim će kasniti rokovi izgradnje. Poslušajmo što su nam danas rekli radnici koji su bili očevici prevrtanja ove velike dizalice. Dizalica nije izdržala. Pri prijenosu prepoznatljivog bedra arene dio konstrukcije puca, cijeli kran se savija. Vidjelo se da se greda zaljuljala malo i ja sam mislio, rekao, šta radi, ali spušta prema naprijed ili kad vidim ide i dizalica. Slijedi potpuni lom. Samo čuješ jedan put lom, ništa više. Lom pa katastrofa. Radnici su za bijeg imali oko 5 sekundi prije nego što se 200 tona teška betonska lamela obrušila prema njima. Pa je, razbježali su se radnici, jedan radnik je skročio kroz prozor od kontejnera van i Bogu hvala kranista se spasio, on je uspio neko kroz prozor izbočiti van od krana. Prema policijskom izvješću lakše je ozlijeđen jedan radnik. U šturom priopćenju glavnog izvođača radova Ingre uzroci nesreće nisu objašnjeni, kao ni koliko je materijalnu štetu prouzročio neočekivani pad. Šteta na materijalnoj imovini je u fazi sanacije. Radovi na areni Zagreb nastavljaju se planiranom dinamikom, a rokovi izgradnje nisu ugroženi. Ipak, rad tim dijelom gradilišta do daljnjega je zaustavljen. U proizvodnju lamela ne smije se krenuti sve dok se ne utvrdi točan uzrok opasne nesreće. Ili ona izgubila ono, pošto je padala kiša ili možda je teren mokar, ja ne znam. Rad zemlje se tu, možda je bila nešto mokro ili pa totalno i tu. Arenu trenutačno gradi više od 500 radnika. Izvođač tvrdi da su u svakom trenutku na svakom dijelu gradilišta pravilno osigurani. Ovo nije prvi incident vezan uz gradnju arene. Prije nekoliko mjeseci radnik jedne od kooperantskih tvrtki pao je sa skele i teško se ozlijedio. Policija je tada navela kako nije bio propisno vezan. Pitanje je koliko se u ovom više od milijardu kuna vrijednom projektu ulaže u sigurnost. Dvije nesreće na areni za sad bez tragičnih posljedica, no nešto se očito treba mijenjati. Kad rokovi stiskaju, nitko ne razmišlja o sigurnosti. Andrija, spomenuo si da će radovi kasniti. Hoće li probiti rokove izgradnje? Pa to je sasvim sigurno, rokovi, uvijek rokovi, ta magična riječ dominira kad god je u pitanju neka kapitalna, posebice građevinska investicija, niko ne pita za zaštitne kacige, zaštitne mreže, pomoćnu skelu, uvijek je samo bitno da se tog i tog datuma preže svečana vrpca i da se političari uslikaju nad svojim likom i dijelom. 15. prosinac je rok za završetak Zagrebačke arene, međutim ako znamo da je njezna izgradnja kasnila zbog političkih prepucavanja jer se nisu mogli dogovoriti dilovi, onda je potpuno jasno da će ona kasniti jer već sam rekao 10 dana minimalno treba da
se sve ovo raščisti. Pitanje je samo hoće li sljedeća nesreća završiti ovako sretno. Dvije su prošle bez ozlijeđenih, hoće li takva biti i treća. Bio ovo Andrija Jarak. Tijelo pronađeno u Savi kod Samobora, 13. je žrtva tragičnog slovenskog raftinga. Potvrdila je to DNK analiza obavljena u Zavodu za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu. Žrtva je identificirana kao Marijan Kugovšek. Neslužbeno doznajemo da je hrvatska policija obavijestila Slovensku o rezultatima DNK analize, a tijelo preminulog otpremljeno je u Sloveniju, gdje je danas dan žalosti. Kao u doba Austro-Ugarske, INA se našlo usred borbe između mađarskog MOL-a i austrijskog OMV-a. Građani su zabrinuti za budućnost domaće naftne kompanije, jer s njom u strane ruke odlaze i dio nacionalnog blaga. Rano poslijepodne kavica na glavnom zagrebačkom trgu. Uz svakodnevne životne teme u razgovor se ugurala i zamjena dionica INA i MOL-a. Smatram da nije u redu da se apsolutno hrvatska državna imovina u velikoj mjeri predaje strancima. Ja bi to sve prodala Željku Kerumu. Mi bomo dobili jako malo MOL-a, a MOL će dobiti jako puno INA-e. I prema tome MOL će definitivno preuzeti cijelu INA-u. A mi šta imamo od toga? Pokrivamo samo Iz praznoga u još praznije. Jedna od važnih djelatnosti INA-e su i istraživanja. I ne istražuje samo ležišta nafte i plina, nego i voda, jednog od hrvatskih najvećih nacionalnih bogatstava. Sada bi i to moglo pasti pod kontrolu stranaca. Posjedovati 50% INA-e za Mađare bi značilo jaku kontrolu nad izvorima iz kojih ona crpi sirovine. Budućnost su geotermalni izvori. Hrvatska posjeduje čak 10 značajnih, snažnijeg potencijala od europskog prosjeka. Za sada su nedovoljno iskorišteni, a upravo bi oni mogli smanjiti izdatke za energiju. Geotermalna energija jedan je od interesa MOL-a. Ne vidim smisao zamjene dionica. Mislim, zašto ne bi INA ostala u potpunom vlasništvu naše države? Ja osobno, a i vjerujem dosta ljudi bi stavilo dionice na tržište, znači na burzu, i dala najboljem ponuđaču. Mislim da je INA dovoljno jaka ko firma za sebe, da joj ne treba ovoga MOL. Dok stručnjaci odreda vide koristi za Hrvatsku iz spajanja s MOL-om, ne treba čuditi suzdržanost i nepovjerenje građana. U posljednjih 18 godina previše su puta bili prevareni, a i oni su stvarali INA-u. Naftaši se natječu tko će se više približiti cijeni od 10 kuna po litri goriva, ali nitko se ne usuđuje prijeći tu granicu. INA se danas potužila na novinare koji samo izvještavaju o cijenama. Od kada cijene goriva divljaju, snimanje na svim benzinskim crpkama zabranjeno je. Ipak krenuli smo u provjeru onih koje samo koja lipa dijeli do broja 10. Eurodizel definitivno vodeći po cijeni. Tek jedna lipa preostala je do 10 kuna. Ništa bolje ne stoje ni ostala goriva. Do 10 kuna dijeli ih nekoliko lipa. Već sljedeće poskupljenje vjerojatno će granicu probiti. To ne mogu stvarno komentirati, to ne može više niko komentirati. Digo bi što više, jer ovo je prešlo sve granice. Kad gledate, najviše 1-2 u kolima što bi jedan auto spokojio kilometar za uzmu prostora. Digo bi ja veću cijenu. Sad nam je auto i luksus. Cijene korigira najveći proizvođač INA, a prema njoj i svi ostali. Građanima se novi izdaci pametno serviraju. Jednom je tako poskupljenje benzinskih goriva, drugi put dizelskih. U konačnici sve dođe na isto. Građani skupo plaćaju, a INA sebi radi odličan posao. Ako se nitko ne buni, oni poskupljuju iz dana u dan, onda rade super posao. Cijena ide gore, ljudi ne reagiraju, niko im na tome ne prigovara, znači odličan posao. Da doćemo na onaj vic od prije nekoliko dana, kao INA otvara nove benzinske postaje, sve po 12 kuna. Za dva tjedna opet ista priča. U Pisku pored Đakova strašna nesreća. Stroj...